titula koje imamo za druge korice. Sada pitar iz vaše bio sam i na Zavisa. Pa ne znam šta počeš. Radimo već neko vrijeme, a to je za političare možda i najvažnije. Govaramo s ljudima, pričamo s njima i slušamo ih koji su stvarni problemi života građana u Hrvatskoj. I oni su isti. Bila to Virovitica, bio to Slavonski Brod, bila to Pula, bio to Zagreb. Ljudima su najveći problem standard, kako će spojiti kraj s krajem, dakle njihove plaće i njihove mirovine. I druga stvar, jedan ogroman osjećaj nepravde. Nepravde zbog toga što žive u državi u kojoj se s jedne strane krade, a s druge strane ta krađa od strane vladajućih, od strane HDZ-a pokušava prikriti. Zato će nama i u kampanji glavni fokus biti upravo to. S jedne strane, kako osigurati građanima Hrvatske veću plaću i veću mirovinu. Danas ćemo ovdje u Virovitici pričati sa našim ljudima upravo o mirovinama, kako ih podići, kako da one narastu za samo 4 godine, za preko 50% ovog što su sada. I druga stvar, kako se boriti protiv korupcije. Mi smo u zadnje 2 mjeseca svjedoci jedne zastrašujuće priče. Prvo smo u aferi Mreža vidjeli kako se hrvatski mediji pokušavaju kupiti. Ali ne može se sve vas, novinare, sve medije u Hrvatskoj kupiti, pa su onda sa Lex AP-om odlučili one koje nisu uspjeli kupiti, ušutkati. I za kraj te balade došao je Turudić. Priča sa Turudićem je priča jedne moralne propasti hrvatske politike. Na čelo državnog odvjetništva pokušava se dovesti osobu koja je poznata po druženjima sa kriminalcima. I sam kraj, ono što se događa zadnja 2 dana. Plenković nas želi dovesti u sukob sa čitavom Europskom unijom. Kako bi prikrio kriminal svoje najbliže suradnice Nine Obuljen, on je spreman ući u sukob sa Uredom Europskog javnog tužitelja, bez obzira što je potpuno svjestan da to može značiti zatvaranje pristupa fondova Europske unije Hrvatske. Da, znamo, na fondovima Europske unije se kralo. Ali velik dio tih fondova došao je do ljudi kojima stvarno treba. Ja uopće ne želim zamisliti šta bi uskrata novca iz fondova Europske unije značila za građane Hrvatske. Zato po ovoj priči sa HDZ-om moramo stati na kraj. Dosta je laži, dosta je korupcije, dosta je HDZ-a. Vrijeme je za bolju Hrvatsku, Hrvatsku koja će osigurati dostojanstvo njenim građanima. Hvala, ako imate pitanja...